tira a tira snimka, navodne izjave optuženika. Da znate tko vas bude eventualno pitao, ovdje je kolega iz Državnog odvjetništva, vaš opunomoćenik i ovdje je branitelj optuženika i optuženik se iza vas. Uzet ćemo samo dva podatka. Ja ću vam par crta reći o čemu razgovaramo, dakle da se možete smjestiti. Znači, mi imamo ovdje spis i raspravlja se o optužnici protiv okrivljenog Đuro nakon toga gdje su bolivijske ekipe išle utvrđivati određene informacije na teren, na području Moskve, kud je bio počinitelj i tako dalje. Tako da su se tu kretale i u tom kretanju i tom svemu je došlo do određenih izjava koje su zabilježene i u kojim izjavama se spominjete i vi u kontekstu određenih, ne određenih, nego kako prema optužnici je navedeno konkretnih prijetnji. Da li znate o čemu pričamo? Evo što. Znate, nakon napada, po mom mišljenju terorističkog napada pokojnog Danijela Bezuka ispred grada Banskih dvora, kada su ranjeni Oskar, kada je ranjen Oskar Fiuri, pucan je još na dva policijska službenika od strane Danijela Bezuka, koji je kasnije počinio samoubojstvo. Naravno da se krenulo u ispitivanje tko je gospodin Bezuk, odakle je, s kim je bio povezan. I u tom kontekstu su uz sve normalne policijske radnje, očito i medijske ekipe bile na terenu i razgovarale sa ljudima iz njegovog susjedstva i neposredne blizine. Evo sam sekundu, završeno, nemamo snimanje još uvijek, pa moram ja prenesti. Moram prenesti ovo što ste rekli. Nema problema. Odnačan uvijek, dobro. Tako ste rekli, ali terorističkom činu. Da se radilo jednom terorističkom činu, tako da su nadležne službe vrlo brzo poduzimale sve potrebne radnje kako bi se sve utvrdilo što se tiče samog počinitelja, a i motivu. Sa obje snimke bio sam upoznat praktički neposredno nakon što su ovo snimljene. Naime, novinarka jedne od televizije tu snimku dala glasnogovorniku vlade i nakon toga je ta snimka data policiji. Ubrzo nakon toga snimanja, ja sam dobio na uvid cilj prijetnje koja je izrečena na snimci. Super, mogu biti zarez, a odmah sam i saznala sadržaj ove žrtva ili čenik ili meta. Na koji način je ta osoba se obratila? Odakle, prema onome što sam ja tada vidio, gospodin Čehulić, koji je sam kazao da je poveza prijateljski i kumski drugu godina sa obitelji Bezuk, govoreći u toj snimci koja dio dokumentacije o ovom predmetu, nego je vlada imala, nije nikad nikome to htjela dati da ne remetimo proces. Što je isto bitno za javnost i za medije. Medijska kuća koja je snimala odlučila to ne objaviti. Ja to znam iz spisa, ali znači... Ali važno da ja to sad kažem, jer to što vi znate ne znaju medijski niti javnosti. Ti bih odmah reći da je vlada imala raspolaganje u snimku, ali ta snimka i u konačnici i ovo pozdrav.
žao što je gospodin Bezuk bio taj koji išao obaviti taj napad na Markov trg i da bi on to bio riješio bolje zajedno sa jednim drugim gospodinom, to će biti snimci od onom se. Znači, tako da sam ja čuo i vidio, to je ženik u toj snimci govorio, da mu je žao, da mu je žao da to Danija to nije obavio, da bi on to bolje obavio sa nekim drugim. Da mi je žao što Danija to nije bolje obavio. Koliko se ja sjećam, on rekao da bi on to bolje obavio. I da bi on to bolje obavio s nekim drugim. Dobro, još to. I to je praktički sve ono što je suprost te cijele priče, dakle, ono što je nezadovoljan sa nečim što vlada radi ili što ja radim i na koji način se takav stav kod njega stvorio, ali ono što je poanta cijelog ovog događaja je da je, nažalost, mladi gospodin Bezuk počinio takvo djelo gdje je teško odliđen hrvatski policajac, gdje je pucano na zgradu vlade, gdje je pucano na ured za zakonodavstvo, gdje sjede službenici, gdje mogu nastradati više ljudi i da se zbog jednog ozračja u kojem je on nedvojbeno rastao, istesavao i formirao svoja stajališta, dogodilo toliko indoktrinacije i mržnje da je bio u stanju napraviti takav akt. To je cijela poanta ovoga svega što je točka. Kada se uzme i indoktrinacijama, tako da u svakom slučaju smatram da je ovo, evo vidite da se ne bi ono što sam rekao i ja prije 2,5 godine, da je riječ bila o terorističkom aktu, pojedinci koji je... Da, ovo je jedan događaj koji u svakom slučaju spomeni jeste da teroristički akt ovog pojedinca koji je to učinio. Dobro. Jel imate još što za reći što se tiče toga? Meni je, mogu reći da mi je žao mladog gospodina Bezuka koji je nažalost skončao svoj život i mislim da je to jedna velika tragedija za njega, za njegovu obitelj. A što se tiče ovog samog predmeta u kojem smo danas, dakle ja sam bio svjestan te prijetnje gospodina Čekovića u toj izjavi i to je sve. Dobro. Slobođenje točka. Mogu reći da sam ja potpuno svjestan zarez, a ovdje ću izraziti i svoje žaljenje. Što je u svemu tome život izgubio Danijel Bezuk. I žao mi je to i zbog njega i njegove obitelji. I Oskara... Teško ozlijeđen i još uvijek se... Fjuri. Policijskog službenika koji je teško ozlijeđen prilikom ovog događaja. To je to. Evo, sad. Zamjena će imati ili kakvi kuzi? Cicak nema pitanja. Nema. Kolega, vi? Pa možda samo koliko je odbiljno shvatio ono što je izrečeno. Znači, svjedok od strane... Sad ćemo stavati. Znači, ovo je pitanje na preznici. Na pitanje je ono da će nikak, što će nikak. Koliko je odbiljno shvatio ove prijetnje, predstavljamo. U kontekstu da se sve dobija nakon što se dogodio napad pred Banskim dvorima, gdje je zatvrano automatsko oružje pucano po hrvatskim policajcima, prijetnje gospodina Bezuka je doživljena ozbiljno i s moje strane i svih onih drugih, odnosno gospodina Čekovića, s moje strane i svih onih drugih koji su gledali tu snimku. I ono što je također vidljivo bilo iz te snimke da on to govorio vrlo staložno. Nije to djelovalo da nije promišljeno što govori. Sve dokazuje da je ove prijetnje svaki osobno vrlo ozbiljno, kao i osobe koje su gledali ovu snimku, a osobito imajući u vid vrijeme u kojem su se ove prijetnje dogodile, neposredno nakon
nemirnih događanja pred Banskim dvorom. Zavis, a i gledanje snimke je stekla dojam da je optuženik potpuno svjestan sadržaja svojih izjava. Dobro. Da je izloženost javne osobe koja je dužnosti poput ove predsjednika vlade koja ja obavljam puno više nego što je to kod svih drugih građana. Dakle, ja sam itekako svjestan da se takve situacije događaju, da je ovo samo jedna od njih, da je takvih bilo čitav niz u prošlosti, da ih ima danas, da će ih biti, da se ono upućuju na različite načine, bilo putem društvenih mreža, bilo putem nekih drugih načina i ja to na neki način sve skupa toleriram. Dakle, bilo da govor mržnje s kojim smo suočeni, koji dolazi i kroz medije, kroz internetsko-komunikacijski prostor, je vrlo često upućen prema meni ili nekom sličnom poziciji. Ja primjerice nikada do sada, i to držim svojim dobrim stavom i svojom politikom, nisam ustao sa tužbom protiv bilo koga. Niti to činim, pa s toga ne ovdje nema nikakvoga zahtjeva o kojem smo govorili na početku, ali je važno radi hrvatske javnosti da se ovakve stvari ipak emancipiraju i da čitavo društvo postane svjesno ovakvih neprihvatljivih ponašanja. Dobro. Dajte ovako, svakodnevno dio, a i vjerojatno ću biti izložen različitim izjavama, možda i potencijalnim prijetnjama, ali sam zauzeo svoj osobni stav da neću to prijavljivati, tako da nisam to nije... Neću ostajati osobnom tužbom. Ali ja sam možda stav da neću sa osobnim tužnama pokretati postupke protiv osoba. Ali ovdje se radi ipak o posebnom slučaju. S obzirom na sve okolnosti koje sam iznio u iskazu. I smatram da se i kroz provođenje ovog postupka treba poslati poruka javnosti da je ovako i neko slično ponašanje potpuno neprimjereno. Možete samo malo glasnije zbog snimanja. Jeste li vi riječi, konkretne riječi okrivljenika doživjeli kao najedno izražavanje volje i želje da vam se naudi budućnost? Ja sam se modelo pitanje okrivljenika. Da li je svjedok riječi koje je izrekao optuženje shvatio osobno, doživio osobno, pitanje se da bi on kao izravno izražavanje namjere da se premijeru naudi u budućnost. Da se premijeru naudi u budućnost. Što se tiče izjave prema ovom sjećanju, dakle, gospodin Čehulić je kazao, dakle, u svojoj prijetnji, da bi on to bio riješio sa još jednim unatoč tjelohraniteljima koje ja imam. Ja ne mogu suditi o tome da li je kod njega postojao voljni moment da to zaista učini u budućnosti, ali u kontekstu tada, tako izrečena prijetnja i poruka je doživljena ozbiljno. Cijelo kazuje... On to imao namjeru na to, to nije ni da mi ga konačno. Ali ne može suditi da li bi ženik tu svoju namjeru u budućnosti izvršio. Jesi li bojite li se okrivljenika? Ne, ne bojim se okrivljenika. Što se tiče njegovog riječi, on nije kod mene izazvao strah, ali ono što je bitno u tom trenutku bi ga bila bitna da je izrečena prijetnja koja je govorila o tome da bi on to riješio. Da bi imao strah na ovakve prijetnje, na daljnje pitanje je to bilo nešto sasvim drugo. Da li se svjedok boji ženika? Još za kraj, ako možete pobrati okrivljenika, djeluje li vam on kao čovjek koji... Kolega, to je psihologijske procjene. Ako želite, možete, ako ne želite... Ne morate, naravno, govoriti, to je moje pitanje. Ali kolega, to pitanje ću vam zabraniti. Ako to
ako bude to. Mislim da ne treba da bude. To su ja mogu pogledati u gospodinu Šekovića. U tom slučaju... Se pozdravili malo prije. Evo, pogledala više. Nije na meni da se okay. Vidjeli smo se i u Okočanima. Dobro, ne, da, nećemo dalje da to. To. Smo riješili sva pitanja, jesmo, dobro. Evo, možete se vi onda vratiti, možete se sjesti na mjesto. Ćemo ovu snimku ovoga, onda možemo sad pustiti, pa onda si dokinju ako premijer ima obveza. Dobro, možete staviti izražene revolucije snimke koje se ratne niče ništa dok se točki jedan i dokinice. Da li nekom nakon ovog revolucije kada nešto želi reći ili primijetiti, ne? Eto vas sljedeće. Možemo ćemo direktno zapisniti. Pozdravljavate. Stavite ovako na riječ. Zanim koji su izak i upomoćnik. Neka nakon produkcije snimke nemaju što posebno dodati. Stavite na riječ. Zanim upomoćnika navodi. Da iz predmetne snimke. Vidljivo da se kamera ne nalazi u redovitom položaju za snimanje na ramenu, nego da je položaj kamere još niži od razine poštanskog sandučića. Iz čega proizlazi da okrivljenik nije mogao biti svjestan da ga se snima. Istodobno, okrivljenik je već bio na odlasku kad ga je djelatnica Al Jazeera pozvala da još malo komentira cijeli taj događaj. Inkriminirajuće pak riječi zapravo nisu izraženi čak niti onako izričito što bi upućivalo na neku namjeru. Kolega, ovdje sad samo slušati. Aha, oprostite, neću, imate pravo, neću analizirati. Mislim da ovo... Stoga obzirom da se u činjeničnom opisu navodi da bi okrivljenik bio svjestan da se snima, obrana slučaja na taj detalj za koji smatra da može imati utjecaja na koji može imati utjecaja na krajnju odluku suda.